Poštovani prijatelji, dobro jutro i lijep pozdrav iz Stuttgarta sa drugog dana konferencije Urban Future. Jučer je bio prvi dan konferencije, vrlo zanimljiv, u kome smo mogli slušati razna predavanja iz područja urbanog razvoja gradova. Također je bio interesantan dio u prostoru koji vidite iza mene, gdje su mnogi izlagači iz raznih zemalja Europe, Amerike, Izraela prezentirali svoje tvrtke i pokušali ostvariti poslovne kontakte. Jučer sam uspio porazgovarati sa nekih 30 predstavnika tih tvrtki, vidjeti koje su njihove ambicije, koje proizvode nude, koje usluge trebaju, i od tih svih tvrtki, dvije tvrtke su pokazale određeni interes za neku vrstu poslovne suradnje sa Hrvatskom. Što će se iz toga dogoditi, to ćemo vidjeti u narednom periodu. Danas je drugi dan konferencije u kome će biti predavači iz raznih zemalja, iz Austrije, iz Amerike, Nizozemske, Izraela, iz Njemačke, koji će na neki način pokušati taj urbani život u narednim desetljećima približiti i ponuditi određena kreativna rješenja. Gradovi postaju sve veći. Predviđa se da ćemo 2050. godine imati 90% svjetske populacije u gradovima. To stanovništvo na neki način se mora zbrinuti. Hrana, kultura, sport, umjetnost, čista voda, čisti zrak. Ideja ovakvih konferencija koje se održavaju je na neki način pronaći kreativna rješenja u osmišljavanju gradova budućnosti. Gradova koji će biti prihvatljivi sa ekološkog, ekonomskog i socijalnog stajališta svima nama. Ja sada idem na konferenciju, ona počinje u 9 sati. Događaje sa konferencije i predavanja možete pratiti u malim videozapisima od 1 do 2 minute na mom YouTube kanalu koji se naziva Dražen Katić, mojim imenom i prezimenom. Na engleskom jeziku, predavanja su sva na engleskom. I možete se na neki način približiti bar jedan dio te konferencije ako niste bili u mogućnosti prisustvovati ovdje u Stuttgartu. Lijep pozdrav svima!